Dobro večer, poštovani gledatelji. Pred vama je još jedno pitanje tjedna u programu Osječke televizije. Danas ćemo se pozabaviti političkim odnosima u Republici Hrvatskoj, situaciji u najjačim hrvatskim političkim strankama, o mogućim preslagivanjima, svemu ovome što se zapravo događa u Hrvatskoj proteklih dana, tjedana, mjeseci. Želimo naravno čuti i vaša razmišljanja, dragi gledatelji, u drugom dijelu emisije. A u našem studiju pozdravit ću našeg današnjeg gosta, mladog političkog analitičara i poduzetnika, gospodina Kristijana Šimičića. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Hvala vam. Ne znam sad koji je ovo već put, ali isto sad jedan od češćih gostiju. Inače, publika vas cijeni, voli čuti vaša razmišljanja, pa nije ni čudo da smo vas opet pozvali, a i u buduće ćemo vas zvati. Drago mi. Već smo imali, ja mislim, jednu emisiju baš na ovu sličnu temu. Znači, politički odnosi u Republici Hrvatskoj, znam da to dosta nekako proučavate, pratite, razmišljate o tome. Pa možda za sam početak, prije jedno mjesec dana ovdje u našem studiju, zapravo rad vlade dosadašnji prve dvije godine mandata, komentirali smo u društvu sa gospodinom Željkom Požegom, pa možda isto za početak pitanje i vama. Navršeno je pola godine, pola mandata vlade Republike Hrvatske. Koja bi bila vaša neka ocjena njihovog rada dosadašnji? Pa obzirom da se i privatno bavim edukacijama, dakle imamo od jedan neprolazno, dvojka prolazna ocjena pa sve do petice. Nažalost, evo, po sve naše građane, ja bi vladi dao prolaznu ocjenu 2. Ne 2,5, ne 3, nego definitivno 2. Zašto? 2,0. Tako je, 2,0. Zašto? Dakle, nešto se događa, nešto se radi, ali to je daleko od onoga dovoljnoga da bi se nešto promijenilo. Dakle, vlada je na pola mandata. Nije stvar tko u Hrvatskoj kaže da vlada radi ili ne radi, već imamo izvješće Europske komisije koje je došlo prije neke godinu dana, u kojem se jasno navodi da vlada nije ni započela ni jednu ozbiljniju reformu. I sad, obzirom da smo već na pola mandata, već sljedeća godina je godina priprema za izbore, imamo onda izbornu godinu, dolaze i europarlamentarni izbori i predsjednički izbori i na kraju parlamentarni 2020. godine, mi vidimo da se o reformama kao priča, ali se ozbiljno na njima ne radi. Znači, više će se posvetiti politici i to istrančarenju i tim političkim skupovima. Pa, nažalost, svi smo toga svjedoci. Svi smo toga svjedoci. Pa da bude nešto konkretniji, da ne ispada da kritiziram vladu bez nekih argumenata, mi možemo krenuti od nužnih reformi koje je bilo potrebno napraviti, ili možda još bolje reći koje su sve pogreške premijera Plenkovića, koji evo dvije godine vodi vladu, od gospođe Martine Dalić, koja je na kraju smijenjena zbog pogodovanja određenim skupinama, takozvanoj Borg skupini, oko cijele priče oko Agrokora, prije njega gospodina Ramljaka koji je smijenjen, imenovanje ministrice Nade Murganić kod jedna od najlošijih ministrica u vladi premijera Plenkovića. Možete nastaviti dalje kad je došla Europska, odnosno kad je došlo izvješće Europske komisije o neprovođenju reformi, osoba koja je vodila očigledno premijeru kompletan PR je zaokrenula priču prema Istanbulskoj konvenciji kako bi se sklonilo od onih bitnih problema, to je neprovođenje reformi. I tu smo vidjeli zapravo koliko je naš narod i dalje podijeljen i koliko se od vrlo bitnih stvari, a to su reforme, sklonilo sa strane oko nekih određenih ideoloških tema koje nisu nebitne, ali smatram da su najbitnije zapravo reforme, jer u konačnici svi građani koji su punoljetni žele raditi, žele zarađivati za svoju obitelj i ne žele napustiti zemlju. Imamo ministra zdravstva koji je jedan također od najlošijih ministara koji se već više navrata pokušavao različitim inicijativama skloniti, jer kompletno zdravstvo je u rasulu. Dakle, dugovi su ogromni, bolnice grcaju dugovima, liječnici nas napuštaju, sve manje ljudi upisuje same studije i medicine i lagano mladi nas s druge strane napuštaju. Reforma javne uprave, čak se o njoj ni ne priča, a 233.000 ljudi radi u državnom aparatu ili javnoj upravi, još otprilike 100.000 ljudi. To se radi, niko ne želi uvatiti u koštac s tim. Tako, jer se radi o ljudima koji su zadnjih 25 godina postojanja, 27 godina postojanja naše domovine zaposleni i vrlo su zaštićeni. Ja ne smatram da ljude treba otpuštati ili tjerati na ulicu, ali da treba napraviti reformu koja će adekvatno nagraditi one koji rade, koji se trude, a destimulirati one koji se ne trude. Dakle, u javnoj upravi se ništa ne događa, a opet ministar Kuščević na sve sile pokušava srušiti referendum o promjeni izbornog zakona koji je majka svih referenduma i reforma svih reforma.
reformi koja nam je itekako potrebna i on se više time bavi mjesto da se bavi svojim konkretnim resorom i problemu restrukturiranja, odnosno reforme javne uprave. Možete krenuti od javnih poduzeća, od potrebe restrukturiranja javnih poduzeća. Nama se dogodio Uljanik, dogodila nam se Petrokemija. Dakle, država oko 450 milijuna kuna mora samo riješiti dugove koji su nastali u Petrokemiji. Evo, taj proces je relativno završen. Državu će do 4 milijarde kuna već ove i sljedeće godine koštati restrukturiranje Uljanika. Dakle, brodogradnja se već godinama stavlja u drugi. Tako je, pa mi smo ti koji plaćamo tih 450 milijuna kuna kroz poreze i kroz povećanje poreza u Petrokemiji i te do 4 milijarde kuna koje ćemo platiti sigurno ne smanjenjima poreza, već vjerojatno ili povećanjima ili na drugi način će se sklanjati iz proračuna novac da bi se riješio problem Uljanika. Imate situaciju koja je nevjerojatna u tranzicijskim zemljama, dakle zemljama koje su se nakon 90. godine zapravo kroz tranziciju razvile, da Republika Hrvatska je vlasnik ili suvlasnik 1426 tvrtki. Dakle, to vam je nevjerojatna brojka. To znači da država kontrolira 1400 tvrtki. A zašto? I zašto te tvrtke ne pusti tržišnoj utakmici, dakle slobodnom tržištu? Razlog je vrlo jednostavan. Gdje bi onda sve one ljude koji su u njihovim strankama mogli zaposliti? Kako bi postavili članove nadzornih odbora, članove uprava i zapravo na taj način čuvali svoju stranačku bazu? Dakle, to su ozbiljni problemi i normalne zemlje zapravo Hrvatska je nakon 90-ih iz jednog komunizma i socijalizma zapravo prešla u kapitalistički komunizam. Dakle, samo se promijenio naziv, a sve ostalo zapravo isto. I dalje država sve kontrolira i ne dopušta malom i srednjem poduzetništvu koji čini gotovo 90% radnih mjesta u Hrvatskoj da zapravo se samo razvija po zakonu tržišta i da zapravo stvara, generira radna mjesta i da se orijentira izvozu. Dakle, dok se te stvari ne promjene, tu neće biti neki promjena. Možete ići dalje. Reforma... A voli se pričati o komunizmu, ispominja to kao... Pa da, kao nešto, mislim, ne daj Bože. Dakle, imate nakon toga reformu pravosuđa koja ne postoji. Dakle, samo na drugoj stranici Jutarnjeg lista možete redovito, odnosno trećoj, možete redovito čitati što se događa, zapravo ništa se ne događa. U Hrvatskoj dalje parnice, dakle procesi sudski, traju godinama, čak i desetljećima, što je destimulacija svim investitorima koji u Hrvatsku možda uopće i pogledaju kao potencijalnu zemlju da bježe, jer to je njima velika nesigurnost zapravo da toliko procesi traju da sudstvo ne radi svoj dio posla. Mislim, ne znam koliko bi dalje mogao ići, ali tu se vrlo malo događa. Kad pogledate projekte, odnosno mogućnosti financiranja kroz projekte Europske unije, veliki je PR, govori se kako milijarde su ugovorene, ali gotovo ništa nije povučeno. Dakle, naša je zemlja u zadnje 4 godine, dakle, vrlo konkretna informacija, od mogućih 80 milijardi kuna povukla nekih 18 milijardi, od čega je, mislim, oko 14 uplatila. Dakle, mi smo u 4 godine samo 5 milijardi kuna povukli. Mi Slavonci, Baranjci, pa i možemo reći i ljudi u Srijemu, smo žrtve jednog PR-a ministrice Žalac, pa i premijera Plenkovića, kojima su puna usta projekta Slavonije, Baranje i Srijema, za koje je kao osigurano 18 milijardi kuna. I sad, puno se o tome priča, a ja mogu pitati evo, sve gledatelje i sve građane, osjete li oni jednu milijardu i jednu kunu od tih 18 milijardi. Gdje su ti novci o kojima se priča? Dakle, tu se govori o ugovorenom novcu, a ne povučenom. To je kao da vi odete u banku, evo jedan vrlo jednostavan primjer, i kažu u banci da možete dići kredit od, ne znam, 100.000 kuna, ali da morate još 100 papira donijeti da bi vam 100% utvrdili koliko vi zapravo možete, a vi svima pričate da imate 100.000 kuna mogućnost, znači da ste digli kredit od 100.000 kuna. Dakle, to je jedan PR, jedna konstrukcija koja zapravo ne drži vodu. Dakle, i dalje smo to vrlo, vrlo nesposobni u povlačenju. I tu je niz drugih reforma zapravo kod kojih se zapravo ništa ne radi, već se samo priča. I to nisu reforme, to su neki mali rezovi. Uzmite za primjer poreznu reformu o kojoj se možda najviše priča. Plaće su u zadnje 2 godine porasle nekome 100, nekome 50, nekome 200 kuna, ali to vam je doslovce, možda će me ekonomisti bolje razumjeti, u razini stope inflacije. Dakle, da. Prije ste za 100 kuna mogli kupiti punu vrećicu stvari, možda prije 5 ili 10 godina, danas vam za to treba 200 kuna. I ako je vama nešto narasla plaća, pitanje je li to ikako povećanje ili je to samo ujedno ujednačenje.
Definitivno treba rasteretiti rad, dakle plaće, omogućiti poduzetnicima da mogu svojim zaposlenicima dati veće plaće, da budu konkurentni na tržištu, ne samo hrvatskom, nego i vanjskom, dakle europskom tržištu, pa i svjetskom. Međutim, evo vidi se, treća godina mandata će uskoro biti, PDV nije smanjen, to je jedno od temeljnih obećanja HDZ-a. Dakle, ministar Marić bježi od toga. Hrvatska na neki način raste po stopama od 2% i premijeru su puna usta, pa i ministru Mariću, kako Hrvatska raste i kako se Hrvatska razvija. Međutim, sve zemlje u našem okruženju puno brže rastu nego Hrvatska. Primjerice, jedna Bugarska koja je na samom dnu razvijenih zemalja Europske unije i koja se nalazi u ovom jugoistočnom bloku Europe, zapravo raste puno brže. Znači, zadnjih 8 godina Bugarska je konkurentnija od nas. Po standardu življenja građana, Rumunjska nas je zaobišla. Jedna Slovenija raste po stopi od 4%, Hrvatska raste po stopi od 2%. Slovačka, Mađarska rastu po stopama od 4%. Rumunjska raste, Bugarska rastu po stopama od 4%, mi rastemo po stopi od 2%. I to sve na valu bolje, sve bolje i bolje turističke sezone. Turizam čini 20% BDP-a Hrvatske. Dakle, kada bi se, ne daj Bože, nešto loše dogodilo... A da, radi se o vrlo neizvjesnoj grani. Tako je. Znači, jedna bomba, ne daj Bože, da pukne ili dvije, da se nešto dogodi, turizam pada, da Hrvatska oporave, pada... Da se oporave Grčka, Turska, Španjolska. Tako je. Što se i događa već dovoljno. Ove godine i bilježi se zapravo lagani i pad i noćenja i na neki način i prihoda, osobito u onim ključnim mjesecima. Dakle, puno toga se ne radi. Od pluseva ili djelomičnih pluseva koji su me potaknuli da dam prolaznu ocjenu vladi, ako smijem kao pojedinac tako uopće razmišljati glasno, je svakako situacija u Agrokoru. Dakle, stvarno je ta cijela situacija zapravo riješena u korist svih dobavljača. Međutim, ajmo malo proširiti priču. Dakle, premijer Plenković, gospođa Dalić, HDZ, priča, pa čak se i HNS počeo hvaliti krizom, rješenjem krize u Agrokoru, će oni svi govore da je kriza riješena, da su spašene na tisuće radnih mjesta, a građani, ja vjerujem da nisu toliko slijepi, da ne kažem neku goru riječ, da su zaboravili tko je stvorio gospodina Todorića, tko je stvorio njegovo carstvo. Dakle, to je HDZ još 90. godina. Dakle, taj gospodin Todorić je toliko bio zaštićen. Tolike novce su i HDZ i SDP uzimali u svojim kampanjima upravo od firmi gospodina Todorića, štitili ga, oslobađali ga plaćanja u nekim trenucima PDV-a, prolongiravali neka plaćanja, omogućavali da se lakše zaduži na domaćem i na stranom tržištu. I on je, znači, taj gospodin Todorić, kroz, ako se uopće može nazvati gospodinom, obzirom da se sudi za velike pronevjere, gotovo milijardu kuna izvlačenja novca iz firme, taj čovjek je uništio hrvatsko selo, taj čovjek je uništio Slavoniju, Baranju kroz svoje akvizicije. Dakle, država na čelu koje su zadnjih 27 godina bili HDZ i SDP su omogućili gospodinu Todoriću da tolike tvrtke otkupi, kupi za vrlo male iznose, da uništi na stotinama, na tisuće radnih mjesta. Koliko je samo seljaka, malih OPG-ova propalo? Koliko je poljoprivrednika, koliko je stočara, perada, ljudi koji se bave peradarstvom propalo upravo zbog njegovog brzog rasta i zaštite od strane države? Koliki ljudi su morali napustiti Hrvatsku? Kolike majke su morale plakati za svojom djecom koja su odlazili upravo zbog štićenja određenih pojedinaca od strane HDZ-a koji na kraju kaže mi smo spasili Agrokor? Rekoše odvjetnici gospodina Todorića kako se on neće braniti šutnjom. Što očekujete da bi on mogao reći pred pravosudnim tijelima Republike Hrvatske? Mislim da taj gospodin jako puno zna, jer je u svemu tome umješan bio on osobno. On nije bezazleni čovjek. Pa mislim da ne znam što će njega štitjeti. Ukoliko ga vlada pritisne, ako bi pravosuđe radilo svoj posao, on bi puno pričao. On ako bude malo pričao i malo optuživao, to će samo biti pokazatelj nekog oblika nagodbe ispod stola. Možda još jedan plus, ako mogu završiti ovaj možda malo duži monolog, to je svakako Pelješki most koji se započeo graditi, koji vjerujem će kroz 3-4 godine i biti završen i gradi se uglavnom sredstvima Europske unije, što je svakako plus. Barem smo nešto uspjeli u konačnici povući. Međutim, gospodin Sanader je 2 puta otvarao gradnju Pelješkog mosta. Ma da, znamo, oni i uvijek je poentirao i na tome dobivao izbore. Ja se samo nadam da ovo neće biti još jedan takav slučaj. Ja se opet pitam što je sa Slavonijom. Njoj se obećavaju
tih 18 milijardi barem kuna. Barem da nam završi ovaj koridor 5C, ako već pričamo o tim infrastrukturnim, prometno-infrastrukturnim projektima. Hvala Bogu, pa se Hrvatsku toliko ne pita oko Pelješkog mosta i ne pita se oko koridora 5C, već se pita više Rusku uniju, koji je cilj povezati jugoistok Europe sa centrom, dakle sa Njemačkom i ostalim zemljama, kako bi lakše putovali i ljudi i sama roba tim putevima. Tako da tu imamo jedan pritisak, pa ajde kad je neko drugi na redu, onda i mi nešto, hvala Bogu, odradimo. Nekako imamo osjećaj bolje da neki ljudi izvana vode Hrvatsku nego evo ovi koji nas trenutno vode kroz našu vladu. Čini se kako sve te aferice u posljednje vrijeme, kao i događanja oko Agrokora, dobro, zato ste rekli da vlada ima određeni plus, vlada samim time HDZ, naravno. Imamo sad slučaj Uljanik, no sve to izgleda nije ozbiljnije ugrozilo rejting HDZ-a kod birača. Evo, prema posljednjem Cro demoskopu na sigurnih su 28,4%. Kako to objasniti? Dakle, Cro demoskop radi anketu na 1000 ljudi. Od ljudi koji bi sigurno izašli na glasanje, znači koji potvrde anketi, se pita ok, za koga bi glasali od navedenih. Dakle, njih 28 od 100, recimo, koji izlaze na glasanje, bi glasali za HDZ. Međutim, izlaznost je otprilike oko 50%. Što konkretno znači, kad bi izlaznost bila 100%, dvostruko manje. Tako je, od 100 ljudi za HDZ bi glasalo, recimo, njih 14. 14 ljudi od 100 bi glasalo za HDZ. Dobro, ne možemo baš tako gledati. Ne, ne, tko zna, od ovih pola koji ne izlaze, možda bi netko od njih glasao za HDZ. Pa, da čisto sumnjam, jer već bi izašli u suprotnom, jer HDZ uvijek svoje biračko tijelo vrlo angažira. Slična stvar je sa SDP-om. Dakle, tehnički HDZ ima podršku 14% punoljetnih građana Republike Hrvatske. Njihovi birači su najveća kvaliteta koju HDZ ikad imao, vjerojatno će ikad imati. Jer to su ljudi koji stvarno praštaju puno toga HDZ-u i to nisu glupi ljudi, ali oni puštaju da je HDZ redovito prevesla različitim licima, nekim veličinama i na taj način zapravo opere sliku sve one kaljuže koja se krije iza tih pojedinaca. Dakle, HDZ zapravo ne raste, već on stagnira, on je stabilan, znači između 24 i 30%, što je neka njihov maksimalni doseg zadnjih 10 godina, jer s druge strane oporbe nema. Dakle, ništa se ne događa. Imate situaciju gdje HDZ-u ne izlaze baš tako često afere, a zašto? Jer SDP se bavi sam sa sobom i sa svojim problemima. S druge strane, Most ima teško pristup medijima, Živi zid nešto malo kroz društvene mreže može komunicirati i zapravo većina medija su manje, više pod, ili možemo reći, kontrolom, znači onih koji vode trenutno državu, jer ipak ti ljudi odlučuju o mnogim stvarima koji se tiču i medija, a s druge strane, oni koji bi trebali biti oporba, koji bi trebali ukazivati na afere, prokazivati ih, oni su zapravo zaokupljeni samim sobom. I u tom svemu HDZ zapravo je stabilan, ali će HDZ teško, više ikad, možda čak i u cijeloj budućnosti moći sam sastaviti vlast, jer će jako teško doći do 50%. Da, ali rejtingu stranke zanimljivo nisu naštetili niti ovi unutarstranački sukobi. Spominje se već posljednjih mjeseci ta desna struja unutar HDZ-a. Traju navodno ti neki obračuni iza kulisa. Nekoliko istaknutih veterana već je napustilo stranku ili iz nje izbačeno. Imali smo taj vukovarski prosvjed nedavno koji se isto pripisivao toj desnoj struji. Kako dokumentiram? Mislim da je Plenković kroz sve svoje poteze pokazao zapravo, ako možemo reći da je SDP crveni, da je HDZ plavi, ja bih ga nazvao plavi Milanovićem. Jer HDZ je oštro skrenio ulijevo. Ne vjerujem da će nešto osvojiti puno glasova SDP-a na nekoj lijevoj političkoj skali, ako se tako može nazvati, dok s druge strane oddaljio se od desnice. Pritom ne mislim na radikalnu desnicu, na krajnju desnicu, već općenito od desnice. I tu se otvara veliki prostor koji pokušavaju zauzeti neke određene novije stranke, dakle, koje su nastale u zadnjih par godina. Mislim da sva ta previranja koja se događaju zapravo jesu prikaz, djelomični, tek djelomični prikaz borbe između dvije frakcije, dakle dva krila HDZ-a, to je lijevo i to je desno krilo HDZ-a. Lijevo je, nažalost, očigledno dominantno i njima odgovaraju pozicije, dok desno, vjerojatno, gradi svoju poziciju za sve neke sljedeće izbore.
tu priču je počeo predvoditi gospodin Davor Ivo Stier. Mislim da ju nastavlja voditi gospodin Brkić. I sve ove afere koje su vrlo zanimljive, odnosno kronologija i tajming afera gospodina Brkića je vrlo zanimljiv i indikativan i pokazuje da su njega vjerojatno, dakle ta lijevo krilo HDZ-a, identificiralo kao ključnu figuru te desnice unutar HDZ-a i njega planiraju, pokušavaju, vjerojatno će ga uspjeti politički na neki način uništiti njegov imidž i skloniti s te priče. To su uspjeli Davoru Ivu Stieru eliminacijom, odnosno smijenili su ga kao državnog tajnika, slična stvar je sa gospodinom Kovačem i zapravo njih su sve gurnuli po strani. Oni ne mogu javno djelovati, ne mogu dolaziti na televiziju ili barem ne dolaze, baš se pitam zašto. I oni zapravo se drže po strani, tu i tamo neka priča izađe i onda oni tu se nekako na to nakače. A premijer Plenković, kažem, po meni on više Milanović nego HDZ-ovski Plenković i mislim da je on oštro skrenio ne u centar, već vrlo lijevo, jer to je čovjek koji je preskočio Domovinski rat zbog majke, čovjek koji je odrastao sa Zlatnom žlicom, čovjek koji je više bio po Briselu i tadašnjoj Europskoj uniji, jer Hrvatska tad nije bila, nego što je bio u Hrvatskoj. Mislim da čovjek koji nije i ne osjeća domoljublje prema svojoj domovini, jer kad bi njemu oduzeli njegovu elokventnost i sve ostalo, pitanje što bi ostalo. Nemamo s tim domoljubljem. Nastradao sam zadnji put vezano za to domoljublje. Nebitno. Koja bi mogla biti pozadina ovog novog sukoba na relaciji Pantovčak-Banski dvori? S jedne strane, znači tu je sad u središtu te priče Marakeška deklaracija, dosta se priča o tome i na razini Europske unije, imaju svi svoje razloge za ili protiv, ne ulazeći u samu deklaraciju. Je li ona doista razlog sukoba između Pantovčaka i Banskih dvora? Jesu li u istinu razmišljanja toliko različita ili možda nešto drugo posrijedi? Mislim da je to samo posljedica svih tih sukoba, nikako ne uzrok, jer vidljivo je zadnjih godina da se predsjednik, odnosno predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović i premijer Plenković praktički ne mogu vidjeti očima, iako pripadaju istoj stranci. Predsjednica se priprema već od početka svog prvog mandata, već za drugi i za izbore koji su na godinu u 12. mjesecu. Tu je bilo priče oko Istanbulske, oko referendumske inicijative Narod odlučuje, gdje su imali suprotne stavove. Ova cijela priča sa Marakeškom konvencijom zapravo je pokazatelj samo da predsjednica slijedi zapravo interes SAD-a i gospodina Trumpa, koji su se otklonili od same te konvencije. A ono što je indikativno, dakle, premijer Plenković nije rekao da on neće podržati tu priču, vjerojatno se u Saboru neće raspravljati, jer je to rizik za Plenkovića, gdje zapravo poene može dobiti desno krilo HDZ-a i svi oni koji nekako pušu prema desno. On će sigurno nekoga poslati i oni će vjerojatno prihvatiti tu konvenciju, ali ipak je on premijer. S druge strane, imate situaciju gdje jedna Austrija je odbila priznati Marakešku konvenciju. Jedna Slovenija je rekla da neće poslati svoje izaslanstvo. Jedna Mađarska, koja je konzervativnija, pa je to možda i logično, ima protuimigrantsku politiku, ali tu je Slovačka, tu je Češka, dakle, tu je sve više zemalja. To su zemlje više gradske skupine, ovo je izuzev jela Austrije i Slovenije. Slovenija i Austrija nisu, ali da. Slovačka, Češka, Mađarska. Tako, indikativno Poljska. Je da te zemlje ne žele Marakešku konvenciju priznati. E sad, svi pričaju ali o tome, ali što je to? Ali to je već potpisana priča. Mi smo zadnji put radili, prošli tjedan smo u našem studiju razgovarali s gospodinom Đapićem o tome. Ja sam naišao na pročitao sam barem činjenicu, podatak da je ta deklaracija već potpisana od strane svih država Europske unije, osim od Mađarske. Znači, osim od Mađarske. Sad, da li tu ima nekog novog potpisivanja? Ja ne znam da li to uopće ima potpisivanja, ali oni samo nalaze tamo da bi eto se objavili. Da je ona toliko nebitna, ne bi se nešto tamo sigurno prikazivali. Ona moguće da je potpisana kao da je Hrvatska prihvatila nju ili potpisala kao članica Ujedinjenih naroda. Ujedinjeni narodi praktički formirali su samu konvenciju. Međutim, ono što je veća nepoznanica, možda najveći problem same Marakeške konvencije je to što se pokušava sve ilegalne migrante na neki način
prikazati i postaviti kao legalne nakon što uđu u zemlju. To vam konkretno znači svaki Hrvat koji ode u Irsku, on je legalni migrant. Dakle, on je imigrirao u Irsku. Međutim, ako neko recimo iz Srbije koja nije u Europskoj uniji pređe granicu nelegalno, on je ilegalni migrant. Ili neki imigrant ili izbjeglica iz, ne znam, iz Afrike, dakle, ili Bliskog istoka, kad pređe, oni su ilegalni. A zapravo ta konvencija želi, po onome što sam uspio pročitati, ona nije velika, na 30 stranica engleskog jezika se može zapravo sve iščitati. Puno je tu zavrzlama, na puno točaka se poziva na različite druge konvencije i zapravo jako je teško shvatiti na što se sve cilja i čemu cijela ta konvencija, ako nije jasno definirano tko se mora toga pridržavati, tko se ne mora, koje su posljedice. Zapravo, radi se neki dim, negdje ima vatre, svi ju traže i određene zemlje sa jednim respektom, a to je meni, po meni svakako i Austrija, i Slovenija, pa i Mađarska, i Slovačka, i Češka, dakle zemlje članice Europske unije, su se odmaknule. I predsjednica to iskorištava zapravo za kontru premijeru Plenkoviću i mislim da se približava jednom desnom biračkom tijelu gdje je njezina baza. A mislim da je plana predsjednice dobiti izbore za predsjednika sljedeće, a ukoliko ne uspije, da ona već priprema ovime svime plan B kako bi mogla okupiti HDZ-u desnicu unutar HDZ-a i zapravo kako bi dugoročno mogla preuzeti ili barem imala šanse za preuzimanje HDZ-a, obzirom da Plenković je skrenio s HDZ-om jako lijevo. Mislite li, s obzirom na ove sad posljednje riječi, da će Kolinda Grabar-Kitarović biti HDZ-ova kandidatkinja na idućim predsjedničkim izborima, ili su i tu moguća određena iznenađenja, ako se ti sukobi nastave i čak eventualno i prodube? Pa neka zdrava logika nalaže da HDZ si ne smije dopustiti da njihov kandidat, tko god on bio, izgubi izbore za predsjednika i da dođe netko drugi koji će biti puno oštriji prema premijeru Plenkoviću zadnjih godinu dana mandata, obzirom su izbori sljedeće godine u 12. mjesecu. Dakle, još godina dana mandata će Plenkoviću ostati. Mislim da si HDZ to ne smije i neće dopustiti, jer kod SDP-a se vidjelo da kad je on odstupio od svog kandidata, dakle, kad nije podržao svog kandidata na reizboru za predsjednika gospodina Josipovića, da je on izgubio. Iako HDZ, i nakon toga da je SDP izgubio čak i vlast nakon godinu ili dvije kad su bili sljedeći izbori. Dakle, HDZ si to neće dopustiti. Jer ukoliko Kolinda dobije, Plenkoviću će svi reći bravo iz HDZ-a. Ukoliko Kolinda izgubi, možda će Plenković biti relativno sretan jer je ipak nju eliminirao, ali opet će biti nesretan što će ona možda napraviti u HDZ-u i je li to početak kraja HDZ-a pod njegovom palicom. Tako da mislim, kogu god te prepirke bile, mislim da ona sigurno ide kao kandidat HDZ-a ili kroz podršku HDZ-a za predsjednicu, dok s druge strane i gospodin Jandroković i gospodin Plenković u više navrata, bez obzira na sukobe, govorili da ona ako želi, da će ona biti njihov kandidat. I ona sad koristi jednu lagodnu poziciju da udara koliko god može kroz medije i kontrira premijeru Plenkoviću. S jedne strane dodvorava se krajnjoj desnici i desnici unutar HDZ-a, a s druge strane dodvorava se svim ostalim ljudima, a 70%, koliko se sjećam po zadnjem krodemoskopu, 70% ljudi ne podržava rad ove vlade. Da, dakle, misli da država ide u pogrešnom smjeru. Tako je. Premijer Plenković ima toliko vremena za unutarstranačke sukobe i za pripremanje razradu taktike, jer je oporba na vjerojatno nikad nižim granama. Kako komentirate već ovaj sad, pa ajde da ne budem pregrubo, ali ne znam kako da kažem drugačije, dugogodišnji već cirkus u SDP-u, ima li ta stranka budućnost uz Davora Bernardića, i ako nema, tko je možda najizgledniji budući predsjednik SDP-a ili možda po vama nekako kandidat koji bi to najviše zaslužio? Ajmo malo proširiti temu zadnjih još možda 5 do 10 godina samog SDP-a, čisto da i građani možda i gledatelji dobiju jednu širinu. Dakle, SDP ima krizu vodstva od početka vođenja SDP-a od strane gospodina Milanovića, koji je bio vrlo dobar lider, međutim okružio se s ljudima koji nemaju liderski potencijal. Između njih je bio i gospodin Bernardić. I on se zapravo na neki način okružio ljudima koji će mu klimati, a koji mu ne mogu ugroziti njegovu poziciju. U trenutku kad je on izgubio 5 izbora za redom, dakle gdje je bio poražen, on se povukao i zapravo je ostavio SDP da ga vode ljudi koji nisu dostojni da vode možda jednu organizaciju i ole ozbiljno na razini nekog grada ili županija, kamo i da vode nacionalni SDP koji bi trebao potencijalno osvojiti vlast sam ili s nekim partnerima.
Još jedan detalj, dakle, iz neke povijesti SDP-a zadnjih 10 godina, SDP drastično gubi glasove mladih ljudi. Mladih ljudi, a osobito visoko obrazovanih ljudi. S druge strane, glavni stožer birača SDP-a jesu stariji ljudi koji čisto zbog biologije na neki način nestaju s lica zemlje i tu SDP gubi svoje birače, a sve više ljudi srednjih godina i mladih i visoko obrazovanih koji još uvijek nekako gaje nadu prema SDP-u se okreću od SDP-a prema Živom zidu, prema Mostu, prema Glasu ili sličnim strankama. Dakle, SDP ima više strukih problema. Oni sami kao jedna lijeva opcija nisu toliko krivi jer se u cijeloj Europi događa kriza ljevice. Dakle, tijekom krize ljevica Europi preuzela vlast i kako je kriza približavala se kraju, ljudi su promijenili, su vidjeli da oni loše vode svoje zemlje. I mislim da SDP je samo zapravo jedna posljedica jednog lošeg vala svega što se događa u Europi s ljevicom. To se dogodilo i u Hrvatskoj. I dolazi vam gospodin Bernardić koji je zapravo predstavnik krila SDP-a koji je bio protiv Milanovića. Dakle, to je Rijeka, Riječka županija i sami grad Zagreb i on je napokon uspio, kažem napokon jer je stalno pokušavao nešto, preuzeti vlast. I ljudi su u SDP-u mislili, dakle čelnici koji su podržavali Bernardića, evo napokon smo se riješili Milanovića, sad ćemo mi podijeliti kolač, pripremit ćemo se za izbore za Zagreb, za Split, za Rijeku i sve ostalo. I zapravo oni su jako loše kandidata izabrali jer gospodin Bernardić koliko god imao želju je vrlo osoba koja često radi ogromne gafove u medijima. S druge strane, vi koliko god radili gafove, puno vam je gore kad vam vaši vlastiti kolege i stranke podmeću nogu gdje god hoće. Kad imate medije koji su protiv vas. Dakle, čovjeku se sve negativno poklopilo, a usto sve on nije dobar potencijal da bude lider oko SDP-a koji pada, oko SDP-a koji nestaje. I samo je pitanje trenutka kad će njega smijeniti jednog po jednog čovjeka mu zapravo kidaju iz glavne skupštine koji ga mogu u konačnici smijeniti, ako ga preglasaju. Eventualni budući predsjednik SDP-a? Biće žalosno ako bude, a vrlo vjerojatno po mojoj procjeni da bi mogao biti, to je gospodin Peđa Grbin. Čovjek ima visinu, čovjek je često po medijima, to je čovjek koji je elokventan, koji je relativno i agresivan u nastupu, što možda jednoj ljevici je sad potrebniji, dakle više milanovički stil. Čovjek je pravnik po struci, vrlo aktivan u Saboru, počeo oko sebe okupljati neistomišljenike gospodina Bernardića, otpadnike, ako tako, političke iz SDP-a, ako ih možemo nazvati, i on zapravo po medijima nekako stalno se gura. Sada je samo pitanje da li će i hoće li on moći ponuditi svim tim ljudima ili onima koji se još nisu odcijepili od gospodina Bernardića dovoljno da mu okrenu leđa i da njega podrže. Jer u konačnici mnogi u SDP-u koji i ne podržavaju i podržavaju gospodina Bernardića su u niskom startu i čekaju da vide koliki kolač će se moći raspodijeliti i tko će dobiti šta. Počeš od europarlamentarnih izbora pa do svih ostalih izbora koje dolaze. 17,4% po, kao što smo rekli, kao demoskopu zadnjem SDP, Živi zid je na 12,1%. To je svega 5,3% razlike, ne previše. Zanimljivo da je Živi zid jedina od te četiri vodeće stranke, znači pridružimo li HDZ-u, SDP-u, još i Most, koja je u odnosu na isto razdoblje protekle godine zabilježila određeni rast. Znači i HDZ i SDP i Most su doživjeli svojevrsni pad. Komentar, dakle, pad SDP-a. Je li to generalno nezadovoljstvo ljudi politikom ovih najvećih stranaka i ovome svemer što se događa u Hrvatskoj, što bi ovo kao tema naše današnje emisije, politika na hrvatski način, pa su to onda ovi protestni glasovi koji se preljevaju Živom zidu? Pa sigurno dio mlađih glasača SDP-a je preusmjerio svoje glasove kroz ankete prema Živom zidu. Živi zid je uspio nešto što je Most djelomično uspio 2015. 2016. A to je aktivirati ljude koji apstiniraju od izbora, dakle ljude koji inače ne izlaze. I mislim da Živi zid tu zapravo najvećim dijelom od svog postotka, najvećim dijelom zapravo uzima upravo te birače. Dakle, to su mlađi ljudi, to su ljudi možda čak i po ruralnim sredinama, ali koliko vidim ili koliko čujem, sve više i visoko obrazovanih ljudi, jer u njima vide jedinu alternativu ovakvom SDP-u i ovakvom HDZ-u. Ljudi Živog zida, dakle zastupnici, vodeći čelni ljudi
Živog zida zapravo nemaju medije, znači nemaju nacionalne medije, jako teško se probijaju, međutim imaju društvene mreže. I oni doslovce kroz svoje aktivnosti takozvano bacaju bombe i aktivni su i ljudi vide da su oni jedina zapravo oporba koja je glasna, koja je konkretna. Mm. A imaju svega, ako se ne varam, 3 svoja zastupnika u Saboru koja su u njihovom klubu. Dakle, čak su i aktivniji od Mosta, a puno aktivniji od SDP-a koji se bori sam sa sobom, ima svoje probleme, ima puno zastupnika, ali evo i oni mu bježe na sve strane. Most, da se dotaknemo malo Most. I njih, još uvijek su tu, na političkoj su sceni, kroz Nikolu Grmoju političkog tajnika stalno šalju neke poruke u javnost, uglavnom su se dosta, čini mi se, fokusirali u zadnje vrijeme, bili na Agrokor, sve ovo što se događalo oko toga. Još uvijek su tu, bez obzira na 2 ova kraha u vladi Republike Hrvatske koju su formirali s HDZ-om u 2 navrata. Mogao bi reći za Most da je to jedna od rijetkih stranaka koja, bez obzira na strašne stvari koje su im se politički događale, 2 puta su ispali iz vlade, 2 puta su izbačeni, su uspjeli ostati na neki način... Homogeni. Pa relativno, već ih nekoliko. Orepić ih je napustio i ovaj mladi gospodin koji je glasao protiv za Istanbulsku konvenciju. Ali oni su uspjeli ostati bez mrlja, bez kriminala, bez nekih ozbiljnih utemeljenih optužbi. I mislim da ta jedna nada od strane njihovih birača i dalje tinja. Zato su oni na stabilnih 6 ili 8%, ovisno koja se anketa u istom mjesecu gleda. U Mostu se dobro izbrendirao i gospodin Grmoja i gospodin Bulj i ova mlada gospođa koja je sad bila aktualna oko tema vezano za kiretažu i pobačaj i slično. Dakle, nekoliko ljudi se lijepo isprofiliralo, oni su aktivni, oni nisu spavači u Saboru, mukotrpno rade i zapravo mislim da je Most određenim postupcima poput angažiranja gospodina Knezovića iz Zagreba koji će vjerojatno biti nositelj liste za europarlamentarne izbore, zapravo sve jasnije i jasnije pokazali i pokazuju da oni zapravo ozbiljnije pripadaju desnom centru. Jer vide da Plenković na neki način skreće, vide puno stranaka koje su na neki način radikalnije desno i tu vide jedan svoj prostor. I mislim da će dio birača dugoročno i Živog zida i SDP-a, pa i stranaka poput Glasa, pa čak i HNS-a, dakle njihovih birača, moći svoje utočište potražiti svakako u Mostu, a ne u lijevom HDZ-u ili u krajnje desnim nezavisnima za Hrvatsku, Hrastu ili nekim drugim strankama. I mislim da Most ima jedan kapital koji nije istrošio i na kojem će raditi i graditi. I mislim da oni imaju možda i bolje i veće šanse nego recimo jedan Živi zid koji je trenutno duplo jači po postotku od njih, jer Živi zid, nažalost, nema kadrova, nema ljudi. Živi zid nema koalicijski potencijal, to je ono što se, voli često napomenuti. Spomenuli ste sad Neovisni za Hrvatsku, iza tog vodećeg četverca nalazi se nekoliko stranaka među kojima su vrlo blizu po trenutnoj podršci birača Neovisni za Hrvatsku, kao što rekao i Bandićeva stranka, Bandić Milan 365 ili kako se već točno zove. Neovisni su na 3,4%, Bandić je na 2,1%, namjerno ih spominjem u istoj rečenici zbog svega ovoga što se ovih dana događa u Zagrebačkoj skupštini. Znamo da je grad Zagreb metropola, znamo da iz grada Zagreba sve često nekako počinje i preljeva se na državnu razinu, a mnogi čak sad i spominju kompromis u cijeloj priči. Znači, Bandić zadržava vlast u gradu Zagrebu, žrtvuje se Neovisni za Hrvatsku, Bruna Esih i Zlatko Hasanbegović. S druge strane, to su još jedne sigurne ruke premijeru Plenkoviću u Hrvatskom državnom saboru za izglasavanje proračuna. Da, vrlo zanimljivo. Zanimljive stvari se događaju, ali ajmo krenuti od Nezavisnih za Hrvatsku. Dakle, to je stranka koja je profitirala zapravo na gospodinu Hasanbegoviću, izbacivanju Brune Esih i zapravo rezultatima izbora u gradu Zagrebu. Oni imaju određeni dio biračkog tijela po cijeloj Hrvatskoj. To su zapravo birači HDZ-a i birači nekih krajnje desnih stranaka poput HSP-ova, Hrasta i ostalih koji su našli na neki način svoju stranku za koju će glasat kroz lik i djelo gospodina Hasanbegovića i Brune Esih. Oni, koliko čujem, koliko znam, ne rade toliko na terenu, više su bazirani čak ne na Sabor, nego na Skupštinu u Zagrebu, znači priču u Zagrebu, i oni zapravo tu grade priču. Koliko se sjećam, oni su trenutno 5. stranka kroz demoskop u Hrvatskoj sa potencijalom od 3,2%. Oni i HSS su tu negdje. Tako je, mislim da su oni jači od HSS-a, bar po zadnjoj anketi, i mislim da oni imaju
potencijal i preći taj izborni prag, odnosno gotovo u svakoj izbornoj jedinici doći do tog mogućeg jednog ili možda u Zagrebu, u Zagrebačkoj izbornoj jedinici do dva mandata, ako se dobro iskoaliraju, a s kim bi mogli eventualno koalirati nego sa Hrastom, sa HSP-ovima i njihovim satelitima i eventualno sa hrvatskim konzervativcima koji su u Vukovaru zajedno s HDZ-om na vlasti. Dakle, eventualno tako jedna koalicija bi mogla osigurati neki značajni rezultat. Što se tiče gospodina Bandića, bitno je napomenuti da je hrvatski proračun negdje oko 135 milijardi kuna, dok je proračun grada Zagreba 7,5 milijardi kuna. Dakle, to je strašno, strašno velika količina novca. Veliki broj radnih mjesta koja su pod direktnom palicom gospodina Bandića i nije čudo što toliko saborskih zastupnika nekako dolazi u njegov zagrljaj u Saboru i što on vrlo lako, da ne kažem kupuje, dobiva na svoju stranu mnoge vijećnike iz svih mogućih stranaka i u skupštini i okolo. Da, iz SDP-a. Sad širi svoj klub u vole, Saboru. Vole da. I on dijeli cvijeće damama i očigledno zbog tog cvijeća one su vrlo voljne napustiti SDP i preći. Tako je. I cijela priča. Ono što je također možda rezultat ovih previranja jest izglasavanje proračuna. Gospodinu Bandiću ne trebaju novi izbori, no mislim da je to sve jedna fama gdje nikome nije interes ići na nove izbore za skupštinu, dakle za gradsku skupštinu, odnosno gradsko vijeće, jer gospodina Bandića zbog leksa šerif, dakle zakona koji štiti gradonačelnike i župane, gotovo je nemoguće smijeniti. Prvo se treba skupština srušiti, u dva navrata, pa u dva navrata i onda se tek može ići narušiti. Nema se vremenski to kad dogoditi. Biće novi izbori, tamo da regularni, ovaj redovni. Tako da mislim da su ovo određeni medijski spinovi i Nezavisni za Hrvatsku. Mislim da gospodin Plenković nema toliki utjecaj na gospodina Bandića da mu naredi ili naloži da on izbaci iz gradske skupštine grada Zagreba ili gradskog vijeća nezavisne, jer oni bi tu možda tek poentirali. Ponovo bi ispali žrtve i opet bi dio desnog biračkog tijela u Zagrebu i okolici zapravo mogli oko sebe. Sad su im uskratili podršku na ovom zadnjem glasovanju u skupštini grada Zagreba. Ipak skupština održana do kraja. Očito su neki iz oporbe, SDP-ovci digli ruke. A to se sve dogovori. Gospodin Bandić, kada ga nazivaju Banderas, on je tu možda jedan najvećih mahera u cijeloj Hrvatskoj i zato čovjek je skoro 20 godina gradonačelnik. 031-400-022, ponovno sam malo ispričavam se, zaboravio na vas glavu. Nisam zaboravio, ali eto, bilo mi je zanimljivo razgovarati s gospodinom Šimičićem. 031-400-022, broj na koji nas možete dobiti, eventualno komentirati trenutnu političku situaciju u zemlji. Budućnost HNS-a ne čini se baš blistavom, oni su sad dio vladajuće koalicije, a izreži mi signalizira da imam poziv. Halo, dobro večer, slušam vas. Dobro večer. Izvolite. Moj prijatelj iz dalekih gimnazijskih ili paških dana, pokojni Ratko Buljan, imao je ulogu Pitura u Velom mistu. U jednom momentu iznerviran i nemoćan veli, hote lipo k vragu. Bez obzira na psovke imao je prizvuk evropskog šarma, a jedna splitska seljačina ovako veli, odnijate đava ludu. Namjerno kažem seljačina jer seljaci je poštovana persona. Imamo mi gospođu koja udara šakom o stol, ali joj banket u Blitvi organizira maminjo. Imamo slika svoj izborni listić, a predsjednik suda odmahuje glavom jer što mogu bogovi, ne mogu volovi. Imamo dužnosnike koji ubrzano završili visoke škole sa Prnjavorske univerze. Imamo odgajatelje sa kursom u Međugorju. Imamo gradonačelnika koji vodi psa na biralište, pa sad ne znamo za koga je pas lajao, pardon, glasao. Nije snimio listić. Imamo gradonačelnika koji ne zna tri suvisle zbrojiti, a radi na vrućem terenu. Imamo liječnika bivšeg predsjednika koji nije ni pola ure odradio na poslu u kojem je dobio svoj mandat, ali je dobio policijsku pratnju za put na privatno skijanje u Austriji. Imamo lopova milijardera kuna, a bavi ga sindrom zaborava. Jer što bi on bio, on je siromak ili kako već kaže. Imamo domoljube, imamo lovoljube, imamo udruge, imamo inicijative, imamo željice, imamo desnice. Istina, nemamo crnu nego bijelu kugu, kako kaže Šterc. Imamo 300 čuda. I što reći na kraju? Bože, čuvaj Hrvatsku. Hvala lijepo na pozivu. Šta dodati? Mislim da je gospođa sve rekla, svako ko ima iole tri čiste sveće, sve će mu biti razumljivo i povezat će
i ove zanimljive metafore sa stvarnim likovima koji, nažalost, ne postoje samo u knjigama i u crtićima, nego postoje u hrvatskoj realnosi. Kvod licet jovi, non licet bovi. Čini mi se da je to spomenulo u jednom trenutku. Dakle, što priliči Jupiteru, ne priliči govedu, ali tako. Zadržali smo se kod HNS-a. Da. Pitali ste imali budućnost. Pa mislim da budućnost je termin koji, nažalost, po HNS ne postoji u njihovoj realnosti. Jer izvjesno je da i HDZ skoro neće trebati. Tako, ma sigurno neće. Mislim, HDZ-u gotovo nemaju što ponuditi. HDZ mogu eventualno njihovu listu sa svojim ljudima, ali bez labela, bez te kartice HNS, što HNS neće prihvatiti. Međutim, HDZ će samo pustiti HNS da nestane. HNS ali je na razini 1%. Ali jača se, evo, dobili su novog člana, gospodin Mario Habek iz SDP. Upravo danas je prešao ovaj u klub zastupnika. Pa da, kad ljudi upitnog morala prelaze iz jednog zatvora u drugi, to ne znači da je ovaj zatvor onda jači ili nešto slično. Čudna usporedba, ali pitanje zašto ti ljudi prelaze i zašto nisu ošli možda kod Milana Bandića, nego baš u HNS. HNS je trenutno na razini od 1%, po zadnjem krobarometru ili nešto više, to je u razini statističke pogreške, njih praktički nema, osobito ako ih pogledate na području cijele Hrvatske. Ispred njih su tri ciklusa izbora, dakle, europarlamentarni izbori, pri čemu oni nemaju s kim koalirati. Glas ih sigurno neće, a Glas je dio takozvane amsterdamske koalicije u koju je ušao HSS. Dakle, s HSS-om HNS više ne može koalirati jer ne mogu ući. Glas im neće dopustiti. IDS im to ne bi dopustio. Zatim idu izbori za predsjednika. Oni sigurno nemaju nekog kandidata ili osobu koja bi bila spremna biti žrtveno janje samog HNS-a. Dakle, i te izbore će vrlo sigurno izgubiti. Europarlamentarne teško će doći do 70.000 glasova da dobiju jedan mandat. I nakon toga, nakon dvije vrlo vjerojatne izborne kataklizme, njima dolazi onaj treći najbitniji, koji je HNS-u barem najbitniji, to su parlamentarni 2020, negdje krajem godine, gdje oni neće imati koalicijskog potencijala jer su izdali svoje birače, izdali su birače SDP-a koji im je jako puno toga dao, a oni su to uzeli i pretrčali HDZ-u. I zapravo oni su stranka koja gotovo ne može imati budućnost jer su izgubili sav politički legitimitet, sav potencijal. Jedina svjetla točka cijele priče, mislim da je gospođa ministrica, gospođa Divjak, koja gura tu reformu. To sam ti pitao. Mogu li profitirati na kurikularnoj reformi i eventualno na ovom sektoru građevine koji se oporavlja? Vidimo sad ovo dosta projekata iz tog ministarstva kojeg vodi gospodin Štromar. Mislim da gospodin Štromar nije toliki politički kapitalac koji bi mogao HNS-u pomoć. Gospođa Divjak vjerojatno je. Međutim, siguran sam da je ona vrlo inteligentna i sposobna gospođa koja neće dopustiti da bude opet žrtveno janje HNS-a. Vi ste pitali može li im pomoći kurikularna reforma. Mislim da kurikularna reforma ne postoji. Da sve ovo što se događa u obrazovanju, što neki nazivaju reformom, nije reforma, već je to PR HNS-a da opravda svoj klijentelistički pretrčaj zapravo HDZ-u ili, kako ste rekli, salto mortale, koji oni sigurno neće preživjeti. Međutim, oni su procijenili da jako puno toga dobivaju konkretnog jer oni kontroliraju najveće firme i oni su se na tom zadržali, podijelili su plijen. Glas ih je na neki način raskolio. Gospođa Anka Mrak-Taritaš je otišla u drugu i koliko sam vidio, ona je po rezultatima, po anketama, čak u nekim situacijama i bolje stoji od njih. Dakle, onaj tko nije na vlasti, tko se odvoji od toga, koji preuzeo rizik osnivanja vlastite stranke i vlastitog angažmana bez nekog financijskog velikog kapitala je jači od njih. Što znači da birači HNS-a će radije dati glas Glasu nego HNS-u i mislim da HNS ulazi u ropotornicu povijesti već kroz sljedeće dvoje, odnosno troje izbore. HSS. Kod pod Krešom Beljakom otišli su malo više u lijevo. Zbog čega i sam Krešo Beljak prolazi nešto slično što danas prolazi i Davor Bernardić. Mislim da Krešo Beljak puno sposobniji lider. Čovjek je bez problema. Mislim, čak u prvom krugu dobio izbore u Samoboru, odnosno reizabrani za gradonačelnika. Opet je bitno analizirati biračko tijelo HSS-a koje zapravo se sastoji od lijevije orijentiranih ljudi i desnije. I HSS kad bi koalirao s HDZ-om, lijeviji dio biračkog tijela im ne bi dao potporu. Kad je HSS koalirao sa SDP-om na zadnjem ciklusu izbora, onda desni su apstinirali i dali glas zapravo toj koaliciji s SDP-om. Dakle,
Krešo Beljak sa svojim HSS-om zapravo realno, kad bi bio jedan pravi centar koji ne bi udarao toliko politički po ideologiji, da, bi zapravo bio negdje oko 6-7%, barem neka moja procjena, dok s druge strane ovim opet drastičnim zaokretom prema ljevici, inzistiranjem na ideološkim temama bez ikakve konkretne strategije što bi, kako bi se trebalo napraviti, zapravo otišao jako lijevo i logično da je ušao u Amsterdamsku koaliciju jer je vjerojatno procijenio da s HNS-om nema potencijala, a da ga Glas, dakle ex-HNS-ovci, bivši HNS-ovci, kroz svoje glasače mogu pojačati u određenim izbornim jedinicama gdje on slabi i osigurati mu mandate. I mislim da je to njegova matematika koja je legitimna i koja je logična i mislim da će on dobiti nekoliko saborskih zastupnika na sljedećim izborima, ali mislim da i HSS lagano ide prema svom kraju jer ta politika nema sadržaja. Kratko samo, potencijalno nove snage na hrvatskoj političkoj sceni do idućih parlamentarnih izbora? Do sljedećih, znači govorimo o periodu od 2 godine. Mislim da su to svakako nezavisni gradonačelnici i načelnici koji su prije 1,5 godine osvojili gradove, općine. Njih ima otprilike oko 80-ak i mislim da većinu od tih ljudi, gospodin Relković, dakle idejni začetnik Mosta, kako se barem po medijima to apostrofira, ih zapravo okuplja. Koliko čujem, vidim kroz medije, vrlo intenzivno s tim ljudima radi i to je zapravo jedna nova priča novog, po navodnike, Mosta, koja bi mogla dati svoj rezultat ukoliko gospodin Relković bude ta figura koja vjerojatno neće se isticati previše, ali koja će biti jedno vezivno tkivo ili ljepilo takve jedne ekipe. Dakle, nezavisni 80 gradonačelnika, načelnika je respektabilan broj. I to pravilno raspoređeno po cijeloj Hrvatskoj. Ako uspije sve njih pokupiti, to bi moglo biti masovno biračko tijelo. Već pola i mislim da je njegov cilj više nego sami parlamentarni rezultat na parlamentarnim izborima, zapravo jačati te pojedince i te snage na terenu za sljedeće lokalne izbore, jer mislim da je on procijenio da se vlast dugoročno može puno bolje, kvalitetnije dobiti počevši od prve razine, a to je lokalna razina, a onda tek ići, dakle, mikrorazina, a tek onda ići na makrorazinu. Tu je svakako gospođa Dalija Orešković, koja evo nekako mediju guraju, sad ju i Glas gura da bi htjeli da ona bude njihov kandidat za predsjednika, nameće na neki način jednu opciju ili Milanović ili ona za ljevicu kao dobra alternativa i mislim da ona ima određeni politički potencijal, barem u ovom trenutku, s tim da je svojim stavovima vrlo, vrlo skrenula lijevo i zapravo odmakla se od nekog desnijeg biračkog tijela. Tu je gospodin Mislav Kolakušić koji, koliko vidim po društvenim mrežama, pa čak i po medijima respektabilnijim, vrlo aktivan. On je, koliko znam, trenutno sudac i ne može se aktivno tako je baviti politikom, ali imam osjećaj da se on lagano priprema za neke političke bitke koje će dolaziti u budućnosti i mislim da ima jedan zanimljiv politički potencijal jer pripada, po svemu onome što sam slušao o njemu, jednom ozbiljnijem centru i nije se previše opredjeljivao i mislim da bi mogao biti zanimljiv kandidat za predsjednika na izborima za godinu i 2-3 mjeseca zapravo. I mislim da smo nabrojali neke iole ozbiljnije kandidate koji bi nešto mogli postići, a i mislim da budućnost hrvatske politike, odnosno promjena zapravo određene ozbiljnije, čišće koalicije, bilo na desno, bilo na lijevom spektru, možda poput stranaka, poput Glasa, poput Pametnog na nekoj lijevoj skali, političke skale, dok s druge strane da su tu svakako nezavisni, Most kao moguća suradnja, možda neki novi lider od ovih pojedinaca koje smo nabrojali koji bi mogao tu priču preuzeti i mislim da ima neke nade za Hrvatsku, čak i u periodu od sljedeće 2 godine. Vidit ćemo hoće li itko od njih imati više sreće da se svidi hrvatskim biračima, jer po posljednjem krodemoskopu, kojeg smo nekoliko puta spomenuli u današnjoj emisiji, najpopularniji političar u Hrvatskoj je nitko, sa potporom od 21,1% glasova. Hvala vam lijepo na iscrpnom izlaganju. Dosta toga zanimljivog se moglo čuti. Biće mi drago da nam opet dođete. Hvala naravno i vama na pozornosti, dragi gledatelji. Ostanite uz program Osječke televizije. Pitanje tjedna sutra u repriznom terminu od 16 sati. Uživo ponovno idućeg utorka od 21. Laku noć.